Are you free? Yes, of course. Where can I take you? To the airport, please. Okay. You don't mind some music? Ne smeta mi. Opa, vidi, pa ti naš čoveče. Pa ne kaže se za džabe da je svijet mali. Pa dobro, ne kažeš da to si u pravu. Otkud u Danskoj? Pa u Danskoj, evo, kao što vidiš, taksira malo, što se kaže, trbuhom za kruhom. Došao malo da zaradim, ali to je samo dok ne postanem popularan pjevač. Pjevač. Ni manje ni više nego pjevač. Pjevač, brate, što mi fali? Nisam valjda toliko ružan. Šta znam? Da se nisi malo zaletio? Ajde, da te čujem, daj, otpjevaj mi nešto. Da, dobro, sad si me našao u nezgodnom trenutku, ali evo. Godine prolaze, laste mi ne dolaze, ne mirišu mi zumbuli, a i ti me iznevjeri. Slušaj, momak, iskreno ti kažem, bolje si ti drži taksija nego što pjevaš. Jel stvarno misliš? Mislim, vjeruj mi. Aha. Nisi se valjda uvrijedio? Ma nisam se uvrijedio, taman posao što bi se uvrijedio. Nego vidjet ćeš ti, punit ću ja dvorane širom bivše Juge jednog dana. A ako se to desi, evo, ja ću istetovirati tvoje ime na ruci. Dobar si. Hvala. Bilo mi je drago. Ja sam Ante. Ante, to mora da je Imotski. Ja sam Boban, drago mi je. Kako? Boban Rajović, Ante, srećan ti put. Tako je počelo. I nisam znao gdje će mi život odvesti. Ali sam imao cilj. I bio sam odlučan da ga ostvarim. U životu nije bitno da li čistiš ulice, da li voziš taksi ili pjevaš, sve dok ono što radiš, radiš najpoštenije što možeš. To sam znao tada, prije 20 godina, kao što znam i danas. Znao sam da moram predano da radim i da vjerujem u sebe kako bih postigao ono što želim i ostvario svoj san. Moj put od onog taksija u Danskoj do dana današnjeg i ove arene bio je surov i težak. Međutim, čak i kada niko drugi nije vjerovao mene, znao sam da ne smijem da odustanem. Kada sam 2000. došao u Beograd, nisam znao šta me čeka. Spavao sam na klupama, borio se za svaku paru, preživljavao sam i bilo je teško, ali sam vjerovao da mogu. Znao sam da ću jednog dana uspjeti, a što je najvažnije, naučio sam da se uspjeh ne mjeri time gdje sam sada, već time kakve sam prepreke savladao da bih dotle došao. Zapamtite da je sve moguće kada vjerujete u sebe i da je to što sam večeras ovdje pred vama samo vaša zasluga. Vi koji ste večeras tu, vi ste razlog zbog kojeg sam ovdje. Hvala vam, volim vas.